Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo BMW X1 iz 2020. godine sa 40.000 km. Znači auto je iz uvoza, trenutni vlasnik je drugi. Svi servisi su rađeni u ovlaštenom servisu. Također postoji cijela servisna povijest digitalna što se tiče toga. Zadnji servis je napravljen 1.2.2024. godine. Na auto su nove gume iz 2023. Također kompletan auto je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu vlaka, odnosno mikrone, što ćemo mi u praksi pokazati. Što se tiče neke vanjske opreme, na prednjem dijelu su svjetla za maglu, parking senzori, nema nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno. Također aluminijske felge. Lijeva strana je potpuno uredna. Na stražnjem dijelu parking senzori, kamera za parkiranje i desna strana također potpuno uredna. Što se tiče unutrašnjosti, električno zatvaranje i otvaranje gepeka. Ima ovu zaštitu, ispod je sve u odličnom stanju. Otvor za skije, preklopna stražnja klupa. Sjedala se u kombinaciji koža tkanina, naslana za ruku, USB priključak, sve je fenomenalno u skladu sa kilometrima. Električni podizači za sva četiri stakla, sklapanje retrovizora, također i podešavanje. Oba sjedala su podesiva po visini, u odličnom stanju, koža je fenomenalna, automatsko paljenje svjetla. Kožni volan, bankomat, dodirni ekran, GPS navigacija, automatski dvoznamenski klima uređaj, grijanje sjedala, modovi vožnje, sve prilično uredno, prepoznavanje znakova, praćenje traka. S obzirom na samo godište auta, znači moguće ga financirati gotovinom u punom iznosu ili putem leasinga. Auto nije veliki potrošač, s obzirom da je hibrid, odličan je i za grad, a i za neku dužu vožnju, odličan je za neki teren, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!